specifična sezona po meni, koju ćemo pamtiti sigurno po COVID i samoizolaciji. Sigurno da je bila naporna, teška i duga, ali ujedno i interesantna i nikad zanimljivija druga HNL. Kažem, taj vanjski faktor koji je utjecao na sve klubove, na ekipe, na formu, na izvedbu, na rezultate, taj COVID. I koliko se sjećam da je Rudeš jedna od prvih ekipa i momčadi koja je bila u samoizolaciji, ja mislim tijekom priprema ili početkom ovoga sezone, i zato su imali i loš nekakav taj ulazak u sezonu. Evo, uz malo sportske sreće da smo imali, mogli smo doći prvi do cilja, nažalost evo nismo. Na kraju krajeva možemo biti sretni i sa sezonom, uspješna sezona, mogu izraziti zadovoljstvo jer smo kao klub u cijelini napravili taj jedan iskorak ka cilju, a to je biti konkurentan za borbu za sami vrh, za ulazak u HNL, što smo i ostvarili, i sad samo na ovo sve što smo napravili ide nekakva nadogradnja za sljedeću sezonu. Plus, dosta smo mladih igrača afirmirali, dosta su se mladih igrača isprofilirali kroz ovu sezonu. Tu normalno podrazumijevam Brajković, Jergović, Kralj, Brući, Tepšić, Marković, koji su produkt naše škole nogometa. Na kraju krajeva evo pokazalo se da se u tom dijelu Brajković izdvojio i pokazao dobrim, i što je vrlo interesantno, 2 gola kao desni bočni igrač, 2 gola, ima 7 asistencija i najveću minutažu odigranih od svih igrača Rudeša, a ono što je još zanimljivije, najveću minutažu ima od svih mladih igrača u drugoj HNL i najviša asistencija u konkurenciji obrambenih igrača u drugoj HNL, i zato ga je to dovelo do reprezentacije. Sigurno da uprava, klub i svi skupa sa njima u nekakvoj sinergiji zajedničkoj idemo u nadogradnju ovoga što smo napravili i probati u sljedećoj sezoni biti opet nekako u najužoj konkurenciji za ulazak u prvu HNL.